Starogrčki su filozofi vodu smatrali početkom svega. Plava je boja znak smirenosti i duhovnosti. A sunce? Sunce je naša životna baterija. Nedostaje nam još samo lijepe riječi i draga prijateljica. Drago mi je, Ivana, da si došla. Hvala što si me zvala. Prekrasna knjiga. Prvo to moram reći. Čestitke na knjizi. Baš onako te dotakne u srce i podsjeti nas na neke važne stvari. A ja sam te zapravo pozvala kako bismo svim našim gledateljima pokazali kako mogu napraviti bocu u kojoj će držati vodu, iz koje će piti vodu, a da nekako još naprave za sebe nešto divno i dobro s tom vodom. Odlično. Ja jednu takvu bocu uvijek imam na svome prozoru, pa zašto ne bi time zarazili cijelu Hrvatsku? Boca mora biti plava, bilo bi dobro da je plava. Možete ju kupiti ovako plavu, kao što sam ja kupila plavu bocu, ili možete kupiti ovakvu prozirnu bocu, pa ju, kao što sam opet ja, jer sam znala tko mi dolazi, obojala bojama za staklo. Jako ti je lijepa. I lijepa ovako plava jedna meni boja. Više mi se sviđa od ove prozirne. Pa dobro, i nju ćemo obojati u plavo. I sad treba ju držati na suncu, ali da bi još bolje nešto napravili s tom vodom, što ćemo napraviti? Napisat ćemo vodi lijepe riječi, kako nas to uči znanstvenik Emoto Masaru, koji je cijelu knjigu napisao o tome i cijelo istraživanje napisao o tome. Dakle, lijepe riječi napisane vodi čine vodu izuzetno ljekovitom. Sad, hoćeš li da ja dalje objašnjam to? Hoću, samo ću prvo reći da ćemo mi pisati kontur pastama. Postoje kontur paste koje možete peći u pečnici na 160 ili ove koje se samo osuše i isto funkcioniraju. Donijela sam ti neke koje svijetle u mraku. Gle, pa i po noći pisati, možeš. Znam crtati, ne znam, tako da ima nade za mene da napravimo to lijepo. Znanstvenik Emoto Masaru je radio istraživanje na vodi i to tako da je na jednu čašu vode je napisao primjerice volim te, a na drugu mrzim te. Mrzim te. I onda je zaledio vodu i gledao kako izgledaju kristali. Dakle, kristali zaleđene vode na kojoj piše volim te su predivni, poput pahuljice. Mm-hmm. A oni na kojoj su napisane ružne riječi su potpuno raspadnuti. Potpuno isto reagirala je voda kad su joj svirali primjerice Mozarta, neku lijepu glazbu ili ne znam, heavy metal. Koje su to dobre afirmativne riječi koje bi bilo lijepo napisati na bocu vode plave? Dakle, hvala svakako, volim te, ljubav, dobrota, koja god riječ vama neku ljepotu znači napišeš. Vodu se stavi onda na sunce 10 minuta i nakon toga je puna energije i odlična za piće. Primijetit ćete nevjerojatna stvar, voda bude slađa. Zaista. Dakle, voda apsolutno prima poruku. Onda će tu poruku primiti i sve vaše stanice kad budete pili ovakvu vodu. Malo vode da probamo kako nam je ispala iz naše afirmativne boce. Živjela! Živjela! Jako fino. Boce smo napravili, vodu smo probali, a ućemo bocu potpisanu tvojom rukom odnijeti u studio emisije kod nas doma. Nek bude kod nas doma. Može, odlično.